Govor sina Ademova je protiv njega, nije za njega, osim ukoliko ne govori o dobru, ukoliko ne zabranjuje zlo ili ne čini zikr Allahu. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i otkrio nam tajnu i pravila upotrebe ljudskog govora. Treba govoriti o dobru, govoriti protiv zla i često spominjati uzvišenog stvoritelja. Samo tako ćemo imati koristi od svog govora na oba svijeta. Odrastao čovjek u svom rječniku u prosjeku ima od 20 do 80 hiljada pojmova, od kojih uz pomoć gramatike može proizvesti gotovo neograničen broj rečenica. Kako među toliko hiljada riječi koje nosimo u svojim glavama odabrati one prave, koje će zadovoljiti ova navedena tri kriterija? Kako se oduprijeti svemu ružnom i zlom koje smo jednako sposobni izgovoriti, kao i istinu, dobro i ljepotu? Govor je temeljna osobina koja nas čini ljudima. Nevjerovatno je snažan. Riječi nas spajaju, razdvajaju, ubijaju, oživljavaju. 3 mjeseca nakon rođenja u ljudskom mozgu aktivira se proces učenja govora. Čak i gluhe bebe u ovoj fazi, kada njihovi vršnjaci neoštećenog sluha počinju gugutati, počinju rukama izvoditi geste slične riječima. Otprilike godina dana potrebna je bebi da savlada i izgovori svoju prvu riječ. Svi svjetski jezici zajedno imaju oko 600 suglasnika i 200 samoglasnika. A novorođenče koje je u fazi učenja govora sposobno je da razlikuje svaki od tih glasova. Sposobno je i spremno da nauči bilo koji jezik, ali se postepeno navikava na glasove majčinskog jezika i njega uči. Jednom, kada savladamo govor, sposobni smo s nevjerovatnom preciznošću izgovarati od 120 do 180 riječi u minuti, praveći izuzetno malo pogrešaka dok biramo pravu riječ od onih desetina hiljada koje imamo u glavi. Još uvijek ni jedna nauka nije u potpunosti razotkrila način koji savladavamo upotrebu ovog snažnog oruđa. Međutim, Allah Dželešanuhu odavno nam je dao odgovor na to pitanje. On kaže: milostivi poučava Kur'anu, stvara čovjeka, uči ga govoru, bejanu. Allah je taj koji čovjeka poučava govoru. Upravo je taj bejan, riječiti govor, ono što čovjeka izdvaja nad svim drugim bićima. Dok i životinje, i biljke, i atomi, svi komuniciraju na neki način. Širok i raznolik raspon zvukova koje ima ljudski glas, njegov ritam, ton, boja, sposobnost da se izražavaju misli, emocije i spoznaje, kao i nevjerovatna raznolikost ljudskih jezika i načina izražavanja, svjedoče o jedinstvenom i zadivljujućem daru El Bejan, koji je dat samo čovjeku. I sama proizvodnja govora je istinsko čudo. Zamislite, svaki glas, svaka riječ, naš govor, taj lav, kako Hazreti Ali opisuje jezik, koji je, ako se ne čuva pod kontrolom, može rastrgati ljude oko nas, zapravo je tek zrak. Naša pluća,
šalju zrak pod određenim pritiskom od kojeg zatreperi naše glasnice u grlu. One zrak sjeckaju dok mišići grkljana podešavaju njihovu dužinu i napetost proizvodeći zvuk usklađenog tona i visine. Potom jezik, nepce, zubi, obrazi, usne filtriraju taj zvuk koji dolazi iz grkljana i tako nastaju riječi. U tom vrlo složenom procesu učestvuje oko 100 mišića koji u jednoj sekundi vrlo brzo i usklađeno proizvode prosječno 15 zvukova. Poput otiska prsta, svaki čovjek ima jedinstven glas. I svako od nas ima originalan i neponovljiv govor. Čak ni mi sami ne izgovorimo dva put jednu riječ na identičan način. Međutim, ono što naš govor čini istinski jedinstvenim u odnosu na sve ostale zvukove jeste njegov sadržaj, odnosno znanje koje je Allah Dželešanuhu inspirisao u čovjeku kada ga je podučio imenima svih stvari.